Znači, prikuplja potpise kako da se digne što prije na dnevni red, odnosno da u sabornici bude izvješće o DORH-u iz 23. Na taj način bi dobili Turudića u sabornicu također da ga se propita o svemu. Dakle, svaka ideja koja će omogućiti dakle, da glavni državni odvjetnik dođe u Hrvatski sabor i da odgovara na pitanja, naravno da ćemo mi to potpisati i podržati. Tako da ja sam evo pokrenuo ovaj prvi potez koji mogu pokrenuti kao predsjednik odbora za pravosuđe odmah, ali razgovarao sam s kolegama, postoji antikorupcijsko vijeće također, samo što smo mi imali situaciju da je glavna državna odvjetnica u prošlom sazivu izbjegavala doći na antikorupcijsko vijeće, vidjet ćemo što će biti sada. O drugim temama, porez na nekretnine. Da,